Poštovani gledatelji, pratite dnevni pregled Kriptoversa. S petkom završavamo još jedan radni tjedan, ali i mjesec koji bi za Bitcoin možda mogao biti značajniji nego što se na prvi pogled čini. Jer ako se cijena značajnije ne promijeni, BTC će zabilježiti najbolji mjesečni rezultat od travnja. A mi vam danas između ostaloga donosimo paradoksalan mjesec prigušenim trgovanjem, slabim volumenom i povlačenjem malih ulagača. Bitcoin bi mogao zatvoriti sa 7% plusa. BTC spot ETF-ovi pak na putu da četvrti tjedan zaredom zaključe u zelenom. Senatori pokušavaju pronaći kompromis oko Claritya, dvostranački revidirane etičke odredbe poslane na odobrenje Bijeloj kući. Ali vrijeme ističe. Svega je tjedan dana do ljetne stanke Senata. Fed ostavio kamatne stope u SAD-u nepromijenjenima, a PCE indeks pokazao pad inflacije u 6. mjesecu. Institucije preuzimaju kontrolu, kapital postaje selektivan, a era kada su svi altovi rasli zajedno sada je prošlost, tvrde iz Wintermuta. Registrajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte riskirati smika nelicenciranim burzama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. A vodeći se kripto u trenu snimanja ovog videa trguje po oko $63.000 i s takvom bi cijenom ostvario mjesečni plus od cirka 7%. Ako bi zanemarili travanj kada je skočio gotovo 12%, ovo bi bio najjači mjesečni rast od 7. mjeseca prošle godine. No unatoč tom na papiru dobrom rezultatu, treba reći da je, nakon što je prije 10 dana gotovo dosegnuo razinu od $67.000, Bitcoin ipak ušao u kratkoročni silazni trend, formirajući niže vrhove i niža dna. Postavlja se pitanje hoće li se taj trend nastaviti, odnosno hoćemo li vidjeti povratak prema području od $60.000 ili će bikovi ipak ponovno preuzeti kontrolu. Naravno, za takav bi scenarij dobro došao neki novi katalizator kojeg trenutno nema na vidiku. Puno se nade u tom smislu polagalo u Clarity ili preciznije u izglasavanje tog ključnog kriptozakona u SAD-u, no kako dani prolaze, šanse kopne, jer do ljetne stanke Senata ostalo je još svega 7 dana. Ali čuda su uvijek moguća i još uvijek postoji taj uzak prozor da se Clarity stavi na glasanje sljedeći tjedan. Jer doista nije da se ne radi. Jučer su tako senatori iz obje stranke prema Bijeloj kući poslali revidirane etičke odredbe Clarity zakona na odobrenje američkom predsjedniku. Iako za sada nije poznato što točno stoji u novom tekstu, zna se što je bilo problematično u onom prijašnjem. Naime, prošli je tjedan taj prvotni nacrt etičkih odredbi dobio odobrenje Bijele kuće, iako on doista sadrži odredbu koja javnim dužnosnicima i njihovim supružnicima zabranjuje izdavanje ili sponzoriranje digitalne imovine, ipak ne obuhvaća druge članove obitelji, recimo nečije sinove. Također, za provedbu je zaduženo Ministarstvo pravosuđa, na čijem čelu, naravno sasvim slučajno, sjedi raniji osobni odvjetnik sadašnjeg predsjednika SAD-a. Demokrati traže da se to promijeni. I kao posljednje, prvotne su etičke odredbe sadržavale klauzulu da sve restrikcije prestaju sa 1. mjesecom 2029. Dakle s krajem mandata sadašnje administracije. U praksi to znači da ako bi, opet sasvim slučajno, predsjednik SAD-a radio neke makinacije s digitalnom imovinom, a ministarstvo ne bi reagiralo do tog roka, jer recimo na njegovom čelu sjedi bivši osobni odvjetnik, poslije se više ne bi mogle pokrenuti tužbe. Drugim riječima, etičke odredbe kakve su sada predložene zapravo ne služe ničemu. Ili barem ne za uzdavanju onoga što je demokratima najspornije. Naravno, poslovnih kriptoavantura, predsjednika i njegove obitelji. Vidjet ćemo kako će iz Bijele kuće reagirati na revidirane etičke odredbe i hoće li ih odobriti, no ono što je sigurno jest da bi prihvaćanje istih pomoglo u pridobivanju podrške demokrata, što je pak nužno jer bez nekoliko njihovih ruku Clarity ne može biti izglasan. Naime, republikanci drže većinu s 53 senatora, no za prolazak zakona nužno je 60 glasova. Dakle, drami oko Claritya nikada kraja. A katalizatora nema ni u vidu povratka maloprodaje ili retaila. A aktivnost na tržištu ovaj je mjesec bila izuzetno prigušena. Dapače, srpanj je na putu da zabilježi najniži prosječni dnevni volumen spot trgovanja Bitcoinom
od 11. mjeseca 2023. A osim što ovakvi uvjeti nikako ne idu na ruku rastu cijena, doveli su i do odlaska ili nestanka nekih starih igrača. BitMEX, Bitmart i Ascendix posljednji su koji su stavili ključ u bravu i otišli u povijest. No, zanimljivo, unatoč takvim prilikama na tržištu, spot Bitcoin ETF-ovi pokazuju znakove oporavka. U četvrtak su inkasirali $233 milijuna novih ulaganja, što je njihov najjači dnevni priljev u više od 3 tjedna. Trenutno su u kumulativnom tjednom plusu od cirka $204 milijuna, iako petak ne zatvore s odljevima većim od te vrijednosti, četvrti će tjedan zaredom završiti u plusu. A partner Cryptoverse je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luxembourg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i Self-Custodial Wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te uvode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. A istovremeno s odlaskom spomenutih starih igrača gradi se nova struktura tržišta digitalne imovine. Sve evoluira, pa tako i kripto. Ili bolje rečeno, ta klasa imovine sazrijeva, bez obzira što bi nedavna kretanja cijena možda sugerirala drugačije. Naime, prema izvješću Wintermuta, institucionalni investitori danas imaju najveći utjecaj na tržište u povijesti. Tijekom prve polovice 2026. godine institucije su činile oko 72% volumena spot trgovanja na Wintermutovom OTC tržištu, što je značajan rast u odnosu na oko 61% u drugoj polovici prošle godine. Naravno, to zapravo i nije neka senzacionalna novost svakom iole informiranom promatraču industrije, ali da, kripto tržište sve manje izgleda kao nekadašnji svijet malih ulagača koji jure za sljedećim velikim tokenom, a sve više kao TradFi arena gdje krupniji igrači biraju manji broj kvalitetnijih projekata. To bi moglo značiti kraj širokih rastova altova u kojima su gotovo svi skakali praktički zajedno. Institucionalni kapital postaje selektivan i sve više odlazi prema imovini koja ima stvarnu infrastrukturu, likvidnost i dugoročnu vrijednost, navode iz Wintermuta. Dakle, institucije gledaju mogu li temelji projekta podržati smislenu alokaciju kapitala, a ne može li se token povećati 100x. No sasvim sigurno, maloprodaja će se vratiti s vremenom, a potraga za sljedećom investicijom koja mijenja život neće nestati. A naravno, moramo se u dnevnom pregledu dotaknuti i makro slike koja se čini nešto pozitivnijom no prije samo nekoliko dana. Američke federalne rezerve zadržale su u srijedu kamatne stope nepromijenjenima, sada već 5. sastanak zaredom u rasponu od 3,5 do 3,75%. No, sve veći broj članova Fedovog odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a, koji odlučuje o kamatama, zagovara povećanje koje bi se moglo dogoditi već na sljedećem sastanku u 9. mjesecu. Fed voćalac CME grupe pokazuje 65% vjerojatnosti
za dizanje stopa za minimalnih 25 baznih bodova. Jasno, razlog je zabrinutost zbog rasta cijena. Ipak, da nakon odluke o kamatama, dakle u četvrtak, stigao je pozitivan signal kroz PCE indeks, omiljenu metriku inflacije federalnih rezervi. PCE inflacija usporila je u 6. mjesecu na 3,7% na godišnjoj razini, što je bilo u skladu s prognozama, ali i znatno ispod svibanjskih 4,1%. Ipak, to je i dalje gotovo duplo više no ciljana razina federalnih rezervi koja je postavljena na 2%. A to onda otežava odluku da se ide u relaksiranje monetarne politike, što nikako ne odgovara rizičnoj imovini. Dodatni problem za istu jest i rast prinosa američkih dugoročnih obveznica, naravno radi galopirajućeg duga SAD-a koji je sada nadomak 40 bilijuna dolara. Usporedbe radi, to je 20 puta više od tržišne kapitalizacije svih kriptovaluta zajedno. Prema podacima Bloomberga, 30-godišnje državne obveznice po prvi su puta od 2008. godine ponudile gotovo 3% prinosa iznad inflacije. To vrši snažan pritisak na investitore da se odmaknu od imovine poput kriptovaluta, jer sada dobivaju atraktivan povrat de facto bez preuzimanja ikakvog rizika. A s korporativne strane, ovaj su tjedan najviše pažnje privukli financijski rezultati velikih kriptokompanija za drugi kvartal 2026. Robinhood je ostvario najbolje tromjesečje u povijesti s prihodom od 1,31 milijardu dolara, što je porast od 32% u odnosu na prethodnu godinu. Neto dobit porasla je za 48% na 573 milijuna dolara. Coinbase i Strategy su pak objavili slabije rezultate od očekivanja. Najveća američka kriptoburza ostvarila je prihod od 1,22 milijarde dolara, što je znatno niže od prognoza koje su se vrtile oko 1,3 milijarde i to prvenstveno radi oštrog pada prihoda od transakcija. A Strategy je prijavio nerealizirani gubitak od 8,2 milijarde dolara, no to je mahom rezultat pada cijene Bitcoina. Što znači da već sljedeće kvartalno izvješće može izgledati dijametralno suprotno, a naravno može izgledati i puno lošije. Strategy tu naravno direktno ovisi o kretanju cijene BTC-a tijekom ljeta. I bilo bi to sve za danas. S nesretnim Strategyjom stigli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hl. Lijep pozdrav!